Za Krešimira Antića i Nikolu Juricu bio je to poseban dan. Ovaj dvojac u Hutovo Blato stigao je prvi, pobjedivši u iscrpljujućem triatlonu. Taj 1. lipanj bio je poseban i za Barbaru i Leonarda i njihove školske kolege, učenike 7. razreda Čapljinske osnovne škole. Oni su u Hutovom Blatu prvi put, iako je njihova škola udaljena samo 10 minuta vožnje od ovog dragulja prirode. 1. lipanj bio je poseban i za Hutovo Blato. 1. lipanj je naime Dan Hutovog Blata. Dan kada Hutovo Blato okuplja ljubitelje prirode, mlade umjetnike, sportaše i pokazuje im svu svoju raskoš. Privilegiju da tog 1. lipnja prvi upoznaju Hutovo Blato imali su Barbara i Leonardo i čapljinski školarci. Na pristaništu dobrodošlicu im je poželjela brojna obitelj divljih pataka, koje su bez straha od ljudi plivale i objedovale u kanalu Sunca. I odmarale se na obali. U brodici, nažalost, nije bilo mjesta za sve, pa su neki ostali razočarani na obali. Nakon kraćeg čekanja na ukrcaj i dogovora, škola u prirodi počela je vožnjom brodicom. Ulogu nastavnika u ovoj prekrasnoj učionici preuzeo je zaljubljenik u prirodu i jedan od ponajboljih poznavatelja Hutovog Blata, Stjepan Matić iz udruge Močvara, kojeg je na početku predavanja nasmijala naša kamera. Znači, sad se vozimo kanalom Sunca. Ti me snimaš? Malo djeca. Kanalom Sunca u dužini, znači, 1100 metara. Poslije ćemo ići rijekom Krupom i vratiti se kanalom Seginovka i to je sve u krug, znači 5800 metara. Kanal Sunca, zašto se zove kanal Sunca? Što mislite? Vidite kako je pravolinijski prema sjeveroistoku i ujutro kad izađe sunce kompletan kanal obasjava. Kanal Sunca. Tog je dana, istina zbog oblačnog neba, s kojeg samo što nije pljusnula kiša, bio kanal oblaka. Svejedno, s čapljinskim učenicima uživali smo u vožnji brodicom, razgledavajući vrbe, trsku, lopoč, lokvanj. Dok je Stjepan pokušao saznati od učenika znaju li kako se zove ovaj močvarni cvijet. Znate li što je to? Vidite ovo, evo ovdje, vidite ovo. Nisu visibabe. Ja, to je drijemavac, jedna i već i ugrožena vrsta u Bosni i Hercegovini. Ona inače u proljeće rano cvijeta na ovim poplavnim livadama. A što mislite zašto je to sada? Mi smo praktički evo došli u ljeto, a ona sad cvijeta. Zato što je cijelo skoro proljeće bilo visok vodostaj i kompletno je ovo bilo pod vodom. Znači sad na ovaj vodostaj dodajte još 2, 3, 4 metra visine vode. I znači nije tada cvjetala, sad kad je vodostaj opao ona je procvjetala, a ima godina kada uopće ne procvjeta. Uslijed tog dugog visokog vodostaja ima znači, godina kad uopće ne procvjeta. Močvarni cvijet drijemavac samo je jedna od ukupno, prema posljednjim istraživanjima projekta LIFE, više od 600 biljnih vrsta s prebivalištem u močvari, livadama i brdima oko Hutovog Blata. Umjesto nabrajanja njihovih imena, ostavljamo vas da uživate u koloritu prirode i pokušate prepoznati neke od biljaka koje je snimila naša kamera.
Dok su se vozili brodicom, Stjepan je učenicima otkrio i skrovita riblja staništa, svojevrsna porodilišta brojnih vrsta riba koje nastanjuju Hutovo blato. S naše lijeve i desne strane nalaze se poplavne livade koje su jako interesantne iz niz razloga. Prvo što predstavljaju jako važna mjesta za mrjestilište pojedinih vrsta riba u parku. U Hutovu blatu prema jednom istraživanju obitavaju 22, a prema drugom čak 45 vrsta riba. Najpoznatije su jegulja, šaran, cinkva, plotica, podustva, sunčanica. Nastavljamo plovidbu Hutovim blatom kako bi upoznali i ostale žitelje ove submediteranske močvare. Ptice. Ovo je naime jedno od najvećih zimovališta ptica selica u Europi. Kada na sjeveru Europe zahladi, tisuće ptica kreću na put prema ovim našim toplim krajevima. Slijeću ovdje u Hutovo blato gdje ih čeka obilje hrane i vode. Ovdje se gnijezde, podižu potomstvo, a neke od njih ostaju ovdje cijele godine. Ima ih čak 170 vrsta. Među njima su patka kržulja, galeb klaukovac, vlastelica, liska, jarebica kamenjarka, mala bijela čaplja. Na plovidbu kanalom Sunca ispratile su nas divlje patke, a s ove vrbe dok smo plovili promatrala nas je kraljica gracioznosti, bijela čaplja. Na Lopuču se pak odmarala njezina lijepa rodica, siva čaplja. Po njima je Čapljina, jedan od najljepših gradova u Bosni i Hercegovini, dobila ime. No, mala slikarica, močvarica, će vam to bolje objasniti. Ja se zovem Mihajla Klepo. Nacrtala sam ovu čaplju ovdje. Pomogao mi je Zdravko Sulić. Onda... Dobro, reci mi, ti znaš i neku priču o čaplji, je li? Pa znam jednu. Ispričavam se cijenjeni puče. Ja mislim, neka se zna kako sam ja. Čaplja, prva dama močvare. Čapljina je baš po meni dobila ime svoje. I ako se hoće znati, neka se zna tko je tko u ovoj bari. Ljepote Hutova blata inspirirale su i ove mlade i lijepe mostarske slikarice. Sandra Bekavac iz Mostara. Idem u srednju likovnu školu. Slikar sam, 2. razred. Slikam pejzaž, onaj tamo, akrilnim bojama. Što planiraš sa tom slikom kad je završiš? Pa ne znam, šta god. Nekom je pokloniti ili? Može i to. Ivana Đopa iz Mostara, ovamo su nas doveli za likovnu koloniju. Ima stvarno fini motiva u prirodi. Stvarno mi se sviđa voda, lopoči, patke. Hutovo blato nalazi se na jugu Hercegovine, na području Čapljinske i Stolačke općine, u tipično kraškom ambijentu s lijeve strane rijeke Neretve, 15 kilometara od Jadranskog mora. Prostire se na močvarnom, ravničarskom i brdovitom terenu s nadmorskom visinom od 1 do 432 metra.
Jezera Hutovog blata predstavljaju prave kriptodepresije, jer se dna pojedinih jezera nalaze ispod razine mora, poput jezera Jelim, čije je dno čak 18 metara ispod morske površine. Najveća jezera Hutovog blata su Deransko, Jelim, Drijen, Orah, Škrka u takozvanom Gornjem blatu i Svitavsko jezero u Donjem blatu, koje je akumulacija nastala izgradnjom hidroelektrane Čapljina. Sva jezera Hutovog blata međusobno su povezana velikim brojem kanala i jaruga. Do 1995. Hutovo blato bilo je elitno lovište. Žitelji Svitave, sela uz jugoistočni rub Hutova blata, gdje se nalazi i hidroelektrana Čapljina, od davnina su se osim stočarstvom i zemljoradnjom, uzgojem svih vrsta povrća, žita, vinove loze, bavili i lovom i ribolovom. Da, bio je lov, ribolov je bio zabranjen, ali puškolova živjeli su. Nije baš svako od njega živio, ali su dolazili tu ljudi sa strane iz Ploča, Opuzena, Komina, Rogotina, Metkovića, vamo Gabele i ostali svi. Tu su ljudi uživali, nekad uživali u toj prirodi, ubijali ptica, nosili, prodavali i tako se to živjelo. A što se tiče ribe i ribolova, to je bilo zabranjeno. Bili su lovočuvari, bilo je ribarsko društvo Karaotok koje je lovilo ribu i tu su oni ribu prodavali kao firma. Oni su živjeli od toga. Godine 1995. Hutovo blato proglašeno je parkom prirode, zaštićenim područjem, a od 2000. godine lov i ribolov su zabranjeni. Uprava parka od tada posjetitelje nastoji privući u Hutovo blato drugim sadržajima. Pa da, evo već 13 godina u Parku prirode Hutovo blato nema lovnog turizma i to je svakako bio jedan veliki lom u odvijanju naših djelatnosti, osobito u financijskom dijelu. I u trenutku kad je izostao jedan dio sredstava iz proračuna za zaštitu, onda su nastali problemi. Međutim, mi evo kroz ove projekte razvijamo djelatnosti koje su kompatibilne sa zaštitom, tako da u zadnje vrijeme najviše radimo na oživljavanju djelatnosti za promatrače ptica, tako da smo napravili jedan turistički vodič za promatrače, a isto tako uređivamo i kućice za promatranje, tako da bi to trebala biti u buduće jedna od važnijih djelatnosti ovoga parka u održivom razvoju, odnosno financiranju ovog zaštićenog područja. Međunarodni savjet za zaštitu ptica uvrstio je 1998. godine Hutovo blato u listu međunarodno važnih staništa ptica. Potom je 2001. godine Park prirode Hutovo blato upisan u listu močvara od međunarodne važnosti po metodologiji Ramsarske konvencije i registrirana je pri UNESCO-vom direktoratu u Parizu. Ramsarska konvencija je, podsjetimo, konvencija o močvarama koja je nastala kao plod borbe za zaštitu močvara 2. veljače 1971. godine u iranskom gradu Ramsaru, a dan usvajanja konvencije proglašen je Međunarodnim danom zaštite močvara. Temeljem Ramsarske liste i definiranja tih problema došlo je normalno do potiskivanja lovne problematike i vidjeli smo da više lov ne donosi onaj dio aktivnosti kad je u pitanju razvoj i održivost, nego da je to možda neki drugi segment, a prije svega promatranje ptica kao jedan novi turistički model i turističke ponude na području Hutova blata. I evo, da bi krenuli sa tim programom,
bilo nam je potrebno znači, izdati jedan određeni priručnik, odnosno vodič za promatrače ptica, putem kojega želimo educirati sve one koji žele i imaju namjeru da dođu u Hutovo blato promatrati ptice, da im taj vodič koristi kao jedna uputa, kao vodič kako i na koji način, na kojim mjestima promatrati ptice, u kojem je vremenskom periodu i kako to identificirati i da park ima određene benefite, odnosno prihod od toga dijela promatranja ptica. Žitelji Svitave drugačije, međutim, gledaju na Hutovo blato. Priroda je, kažu, tu da bi u njoj ne samo uživali, već i koristili je, a ograničenim ulovom ptica i riba, po njihovom mišljenju, riblje i ptičije vrste ne bi nestale s ovog područja. Moje osobno mišljenje je da bi pametno bilo da se lov dozvoli, ali da se uvede reda. Da se uvede reda, da se tu zna jedna ulazna dozvola, da se odredi jedna cijena koja bude prihvatljiva, da se lovi s tim, manje bi bilo krivolova, ljudi bi to prihvatili i ja mislim da bi to uspjelo. Ljudi to malo i održavali, ne bi ovako gledali, ja da vam pošteno kažem, ovdje ljudi gledaju da je to park prirode, neka je on park prirode, da tu ne smije niko ući. Po meni trebalo bi tu ulaziti i to održavati i živjeti s tom prirodom. I od prirode, nego šta. A o višestoljetnoj povezanosti Hutovog blata i mještana sela koji ga okružuju mnoštvo je dokaza. U Hutovu blatu vi imate i dan danas nazive koji se i danas nazivaju, zovu po bivšim gazdama, vlasnicima pojedinih parcela. Tako vi imate u Hutovu blatu Mrđanove vrbe, Pudareva trava, imate Aganov jaz, Đurin jaz, ova jaruga, Barišina jaruga, Antina jaruga i to je jednostavno sve bilo po vlasnicima. Sad smo naišli kraj Aganova jaza, a doćemo do Đurina jaza, Đure Bošković-Kristić iz Višića. Znači, okolna sela su bila upućena na park, odnosno na tadašnje Hutovo blato. U tom smislu. Znači, tu su nalazili hranu, drvo, stoka je bila tu, znači i riba i ptica. Jednostavno, cijeli život se bazirao na Hutovu blatu. Osim što je stanište brojnim biljnim vrstama, pticama i ribama i izvorište života za ljude, priroda je Hutovom blatu namijenila i ulogu zaštitnika od poplava okolnih područja. U Hutovu blatu imate 6 jezera, 61 što stalno, što povremeno vrelo, i rijeku Krupu koja nema izvor, ali kolektira, uzima vode iz kompletnog Hutovog blata, odvodi u rijeku Neretvu u dužini od 9 km, prosječne dubine 4,5 do 5 metara. A na samom ušću je najdublja 9 metara je duboka. Što je rijeka Krupa zanimljiva i tako posebna, tako je izdvaja od svih drugih rijeka, zato što nema izvor. Najdublja na ušću, gdje su obično sve rijeke plitke i čine plitke delte u ušću. Rijeka Krupa, njeno dno je ispod razine mora, a može prirodno da teče u suprotnom smjeru. Sad, zamislite kako kad teče rijeka Krupa u suprotnom smjeru, znači doslovno se ulijeva u jezera Deransko, Drijn, Jelim, Orah, Škrka. Tu je jedan prirodni fenomen. Kad se diže temperatura vode, temperatura zraka, topi se snijeg na planinama u Bosni. Gdje će to sve nego u Neretvu i u Trebišnicu. A još nam dolazi tako velike količine oborina. Naglo se diže razina vode u koritu rijeke Neretve. Ta sila i snaga vode je puno jača od rijeke Krupe i doslovno rijeku Krupu gurne unazad. A zašto? Zato što je nadmorska visina to omogućava. I tad se doslovno rijeka Neretva ulijeva u Hutovo blato. I onda je ovaj stup, promjenjivi stup vode se mijenja
i on dostiže 4-5 čak metara na ovu razinu vode. Da nema ovog retencionog bazena, što predstavlja u tom trenutku Hutovo blato, bile bi svake godine poplave u delti Neretve. Vidite kako je priroda napravila jedan savršen sustav koji funkcionira i uvijek i iznova se moramo uvjeravati da samo da čitamo malo bolje prirodne zakone i da ih uglavimo u naše, sve bi besprijekorno funkcioniralo. Iako je priroda štitila čovjeka, čovjek se često, nažalost, zbog pohlepe za novcem nije ponašao zaštitnički, već naprotiv, destruktivno prema prirodi. U listopadu 2011. još neotkrivene i neosuđene ubojice prirode zapalile su Hutovo blato. Vatra je progutala 80% parka prirode. Dogodilo se to nakon što je policija otkrila goleme zasade indijske konoplje u Hutovom blatu i uhitila, a tužiteljstvo potom pustilo, skupinu narkodilera. Iako se posljedice tog požara još mogu vidjeti u Hutovom blatu, priroda se na sreću obnavlja, bolje reći, ponajviše samo obnavlja. Jednako destruktivno na Hutovo blato djeluje i žeđ elektroprivrednih poduzeća za što većom zaradom od prodaje struje preko leđa prirode. Najveću prijetnju Hutovom blatu već godinama predstavlja elektroenergetski sustav poznat pod nazivom Gornji horizonti. To naime dosadašnjom izgradnjom hidroenergetskog sustava na rijeci Trebišnjici došlo je do drastičnog smanjenja voda koje su doticale u Hutovo blato. Pri čemu mislim na ovaj dio Hutovog blata koji je od interesa za Svjetski fond za zaštitu prirode da se očuva. To je gornje blato, odnosno Deranska depresija, jer su vode preusmjerene za hidroenergiju, znači iz bivše rijeke Trebišnjice postoje dva pravca gdje može teći ta voda, to je u pravcu hidroelektrane Čapljina i u pravcu hidroelektrane Plat, zaobilazeći Deransku depresiju Hutovog blata, čime su značajno smanjene vode koje su dolazile u Hutovo blato, a daljnim nastavkom izgradnje hidroenergetskog sustava na rijeci Trebišnjici, odnosno izgradnjom projekta Gornji horizonti, postoji opasnost da se i preostale vode koje dolaze u Hutovo blato dreniranjem Dabarskog polja, odnosno iz sliva rijeke Bregave, odvedu također u ova dva pravca, dva pravca, mislim na Dubrovnik i Čapljinu, čime bi se opet zaobišla Deranska depresija i ovo područje bilo značajno ugroženo. Ovo su posljedice. Svitavsko ili donje blato koje su prije pretvaranja u akumulaciju hidroelektrane Čapljina činili obradiva zemlja, pašnjaci, močvare, dok se jezero koje je zauzimalo manji prostor u sredini blata zimi i u proljeće izlijevalo na cijeli prostor od 1979. pod vodom je tijekom cijele godine. Istovremeno, gornje blato ili Deranska depresija s istočne strane brda Ostrvo zbog nedostatnog dotoka voda iz Dabarskog polja zarasta u trsku, što ugrožava brojne biljne i životinjske vrste na ovom području. Elektroprivrede nisu dovoljno spoznale vrijednost resursa koje postoje u Hutovo blato. Prije svega ono posjeduje u smislu kao retenzijno područje, jer prima ogromnu količinu tih velikih voda i štiti znači cijelo područje nizvodno od poplava. Nisu sagledali i taj aspekt znači korištenja vodnog resursa za elektroenergetske potrebe. Znači i veliki dio sredstava se sada puni po tome segmentu, ali evo, nedovoljno participiraju u tome dijelu financiranja sredstava, mada se izdvajaju sredstva na razini općina koje su opet dužne 50% sredstava da ulaže u ova dio koji gravitira prostoru Hutovo blato. Ali evo kažem, i elektroprivrede i općine i svi subjekti i agencija za vode znači imaju obvezu sukladno svojim ovlastima, sukladno kompetencijama, sukladno prihodima koje ostvaruju da dio vraćaju i da skrbe kad je u pitanju ovaj dio
znači zaštite, očuvanja i korištenja prirodnih resursa Hutova blata. Snažnu podršku posljednjih godina u zaštiti Hutovog blata kao važnog dijela takozvanog dinarskog luka pruža Svjetski fond za zaštitu prirode. Pa mi radimo veoma intenzivno, još posebno na međunarodnoj razini. Imamo više aktivnosti svake godine u Briselu gdje predstavljamo problematiku, gdje predstavljamo ova zaštićena područja koje probamo zaštititi u Dinarskom luku. Treba tu objasniti da za međunarodnu javnost jedno samo Hutovo blato možda i nije toliko zanimljivo jer ga i ne znaju, ali Dinarski luk kao takav i zbog naše povijesti koja je tragična kakva je, dosta nas ljudi zna i dosta država brine šta se dešava u našem okolišu. Tako da WWF stvarno svake godine pokušava bar jedanput na godinu organizirati jednu stručnu posjetu u Brisel gdje se predstavi problematika, gdje se vidi koji su glavni problemi u Dinarskom luku, a tu uvijek predstavljamo i problematiku Hutovog blata i neodržive hidroenergije koja je jedna od glavnih tema koje se brine u Dinarskom luku sa strane WWF. Ima li načina da se, ako ne anulira, onda bar smanji štetni utjecaj gornjih horizonata na očuvanje biljnog i životinjskog svijeta u Hutovu blatu? Postoje rješenja. Konkretnije znači da ne smijemo presjeći pravce dotoka voda u Hutovo blato, odnosno Deransku depresiju iz pravca Bregave. Znači, Dabarsko polje sa ponorom Ponikva i rijeka Bregava trebali bi imati prirodne doticaje, odnosno ne smijemo te vode preusmjeravati u pravcu Bilječkog jezera, odnosno dalje hidroelektrane u Plat. To bi značilo vjerojatno nekakve gubitke za elektroprivredu, ali nije samo elektroprivreda u konačnici korisnik tih voda, te vode pripadaju i drugim korisnicama, znači svatko tu treba zapravo, nitko ne smije izgubiti. Pa za sada smo svoje prijedloge i službeno i uputili u Ministarstvo ekologije Republike Srpske. Većina tih zahtjeva, nažalost, je odbijena, tako da je došlo i do tužbe Federalnog ministarstva okoliša i turizma zbog toga, zato što su ti zahtjevi odbijeni. Smatram da trenutno se revidiraju zahtjevi, odnosno pokušaj da se ovaj projekat Gornji horizonti učini čim manje štetnim za okoliš i ja sam prilično optimističan da će se doći do rješenja koji će biti prihvatljivi za sve. O ugroženosti prirode saznali su i čapljinski školarci kojima je voditelj škole u prirodi Stjepan Matić na ekološkoj stazi na Kara otoku pokazao ono što su vidjeli za vrijeme vožnje brodicom, brojne vrste riba i ptica, te ih naučio kako koristiti ovaj identifikator biljaka. Ova donja je fiksna, gornja je pokretna i na prečnikom je prepolovljena i napravljen je nišan. Vidite nišan. Sad, kad dođete ovdje dole, na donjem ovom krugu koji je fiksan, napisane su vrste koje se nalaze u okruženju. I sad vi ovom crtom fiksirate ovdje, a kroz nišan odmah vidite topolu. Ovdje piše topola i vi je vidite u prirodi. Školu u prirodi uz podršku Svjetskog fonda za zaštitu prirode posljednjih nekoliko godina organizira udruga Močvara. Moto škole u prirodi je gledaj, slušaj, udahni, dodirni, osjeti, zapamti, zaštiti, a onda nešto napiši ili nacrtaj. I to je, recimo, po tom motu idu sve škole naše. I naravno, to je ova tura, prolazak kroz... Sad smo se usredsredili na park prirode Hutovo blato. Inače, to radimo radili smo i na Neretvi, i na rijeci Trbižet, na Kravicama i tako dalje. Međutim, ovdje je vrlo važno da se ovaj park prirode, koji je jako zanimljiv i značajan, da se malo više
o njemu govori. Zato što je vrlo često ugrožen. Sad je recimo ugrožen različitim hidroelektranama na gornjim horizontima, na onima koji se već grade i koji treba da se grade. Znači oni će poremetiti taj dotok vode u močvaru, Hutovo blato, i zato je jako važno da se o tome više govori. Škola u prirodi samo je jedan od zanimljivih sadržaja kojima uprava parka u Hutovo blato privlači ljubitelje prirode, predstavnike ekoloških udruga, sportske ribolovce, ljubitelje biciklizma, sportaše. Ono što je škola u prirodi za učenike, za odrasle se naziva fotosafarijem. U Hutovu blatu možete uživati i u vožnji biciklom, šetnji brdskim stazama ili promatranju ptica, a ovog ljeta ponovo će u mjesecu kolovozu biti organizirana 2 svjetska prvenstva u sportskom ribolovu uz učešće natjecatelja iz 20 do 25 zemalja. No i pored toga park prirode još muče financijski problemi. Imali smo jako puno problema sa funkcioniranjem zaštite, odnosno sa isplatom plaća za djelatnike zaštite, lovočuvare i tako dalje. Stanje se ove godine nešto popravilo, međutim još uvijek ne možemo biti zadovoljni sa tim financijskim dijelom, jer vlada Hercegovačko-neretvanske županije, koja je osnivač ovog javnog poduzeća, ne može objektivno osigurati dovoljno sredstava za isplatu plaća, za provođenje naših temeljnih djelatnosti zaštite, očuvanja, promidžbe i racionalnog gospodarenja ovim zaštićenim područjem. Zato radimo i neke projekte i evo WWF, Svjetski fond za zaštitu prirode, se uključio i značajno nam pomaže u tome da kroz projekte osiguramo neka sredstva, da praktično park podignemo na noge po pitanju funkcioniranja tih osnovnih djelatnosti. Pa, WWF radi za Hutovo blato više od 10 godina. Odradili smo od plana upravljanja i tražimo, a najviše se bavimo sa održivim financiranjem, znači probamo naći neke vrste modela na koji način riješiti tu veoma tešku financijsku situaciju Hutovog blata, jer vidimo da je tu glavni problem, jer od toga onda ovisi kvaliteta lovočuvarske službe, naravno sprječavanje krivolova, što je veoma bitno za WWF, jer nama je glavni cilj je očuvanje prirode i zaštita vrsta i vidimo da je glavni problem koji potiče iz neodrživog financiranja. Tako da se WWF već jedno 5 godina bavi kako razviti jedan pametan model, na koji način uključiti lokalnu samoupravu i ministarstvo i možda i same dionike ostale koji žive u okolini Hutovog blata, kako bi pronašli jedan model koji bi mogao dugoročno osigurati jednu budućnost za Hutovo blato. I dok su Barbara i Leonardo i njihovi školski drugari iz 7. razreda Čapljinske osnovne škole tog 1. lipnja otkrivali do tada njima nepoznati i zanimljivi svijet Hutovog blata, njihovi stariji sugrađani Krešo i Nikola s još 13 ekipa riješili su sportski povezati rijeku Trebižat, desnu pritoku Neretve, stari rimski grad Mogorjelo, Čapljinu, rijeku Bregavu i Hutovo blato. Triatlon je počeo s kupališta Božjak u Studencima, s granice Čapljinske i Ljubuške općine. Pustolovi su startali kao kajakaši. Veslali su 10 kilometara, svladavajući brojne brzake i slapove Trebižata do Struga, nadomak ušća ove rijeke u Neretvu. Krešo i Nikola prolaze prvi. Iza njih su Petar i Boško. Treći su Jure i Dragutin.
Posebne simpatije i podršku publike s obale imala je Nedjeljka Čuljak-Gara, jedina djevojka na natjecanju, pustolovka, koja je iza sebe ostavila čak 20 muških natjecatelja. Ajde, niđe, treći si! Štebo na Gara, ajde, veslaj malo! Ajde, Gara, po! To, Gara! Ajde, Gara, zgarga! Četvrti ste, brat! Nakon 10 kilometara duge vožnje kajakom brzacima Trebižata, natjecatelji pristaju na kupalište Jazu u Strugama i nastavljaju trčati prema starom rimskom gradu Mogorjelo. Kod Mogorjela sjedaju na bicikla i voze prema Čapljini. Prolaze kroz grad, preko mosta i nastavljaju do 6 kilometara udaljenog Hutova blata na lijevoj obali Neretve. Dok na cilju utrke u Karaotoku, turističkim vratima Hutovog blata, čekamo sudionike pustolovne utrke, koristimo priliku za razgovor s načelnikom Čapljine, Smiljanom Vidićem. Pa evo, mi imamo sreće da nam je Bog podario na ovakvom relativno malom prostoru kao što je područje općine Čapljina puno prirodnih ljepota, a povijest je takva bila da su oni koji su bili prije nas ostavili i puno spomenika povijesnih spomenika koji su na području općine Čapljina. Vi ste već spomenuli, znači Hutovo blato, park prirode, zatim prelijepa rijeka Trebižet, Počitelj, Mogorjelo i tako dalje. Sve su to prirodne i povijesne ljepote koje se mogu naći ovdje na području općine Čapljina i koje mi nešto intenzivnije pokušavamo u zadnjih nekoliko godina prezentirati, odnosno pokazati javnosti da bi ljudi došli, mogli uživati kako u ovim prirodnim ljepotama, tako i u kulturno-povijesnim znamenitostima. Koliko ovo može biti oslac Čapljine u njenom razvoju? Pa naravno, ovo sve što sam nabrojao su veliki turistički potencijali, ali naglašavam još uvijek potencijali jer još je to daleko od onoga kako bi mi mogli biti zadovoljni. Još uvijek malo ljudi zna za sve ovo što mi ovdje imamo, pa onda na različite načine nastojimo to pokazati svijetom, pa jedan od tih načina je svakako i ova današnja pustolovna utrka gdje su natjecatelji prošli, povezali nekoliko značajnijih točaka na području općine Čapljina, počevši od povijesnih spomenika preko kulturnih, prirodnih ljepota i evo na kraju završili na ovom biseru, kako ga ja volim nazvati, Hutovu blatu. I ovogodišnju pustolovnu utrku organizirala je turistička organizacija Čapljinka. Ovo je 8. godina da organiziramo ovu utrku i ona je već na neki način postala tradicija. Tako da je ona protekla evo, bez komplikacija, vidjeli ste da već natjecatelji ulaze u cilj, neki će biti nagrađeni, neki će biti sretni što su završili utrku, tako da smo mi kao organizatori zadovoljni. Drago nam je, evo posebno nam je drago što mediji fino isprate ovu utrku, da na neki način prikažemo sve ono što imamo i bližoj i široj javnosti. Dok smo razgovarali s našim sugovornicima, na cilj su stizali pobjednici. Taj 1. lipanj bio je uistinu poseban, nezaboravan dan za Krešu i Nikolu. Pobjedili su u pustolovnoj utrci.
stigli prvi do putova blata i slast pobjede podijelili sa drugoplasiranim Petrom i Boškom. Stigli ste prvi. Evo jesmo, jedva nekako. Da, je li bilo naporno? Da, šta je, sa njima smo stalno bili i na vodi. Oni su jednom pogrešili, tu smo i stigli. Da je bilo još mlađi su stigli od nas, da je još bilo 2-3 km stigli od nas, ja sam bio kraj. Je li bilo izvrtanja? Mi nismo, ja sam bio mudar, ponio sam ono što mi kažemo ispalac, zavadit vodu. Oni su svi morali drugo nekako se mučiti, mi smo to lagano. Nije sve u mišićima, treba nešto i glavom. Dobro, koja je dionica, šta je bilo najteže? Nikad kraj. Veslanje, katastrofa, 10 km, stvar napor. Ovo su sve sportaši, ja sam zaštitar. I on je nekad bio sportaš. Znači, uspjeli su vas prestići Iskusni ispovijeli na kraju. Ovaj put je iskustvo prevladao. Dogodne, svake godine iz mjesta u mjesto, dogodne prvi, ja i prijatelj. Kako je bilo? Teško. Veoma teško. Šta je bilo najteže? A kajak je najteži. Slapovi izvrnu mali trenutak nepažnje je gotovo. Možete se pomiriti s mjestom koji vodite. Primjer, Petar i Boško, oni su vodili cijelo vrijeme, ali okrenuli se jednom mjetu. To je odmah preokrenulo tijek utrke. Osim za Krešu i Nikolu i ostale sudionike pustolovne utrke, 1. lipanj, dan putovog blata, bio je poseban i za Barbaru i Leonarda. Oni su danas prvi put vidjeli i doživjeli putovo blato. Nakon vožnje brodicom kanalom Sunca, rijekom Krupom pa kanalom Sedinovka sa školskim kolegama i učiteljima škole u prirodi Stjepanom i Zdenkom, stigli su do pristaništa. Kako su ih ispratile, tako su im poželjele i sretan povratak s plovidbe, stanovnice putova blata. Ove šarmantne dame, divlje patke. A kakvi su njihovi dojmovi? Pa dobri, slušala sam šta je govorio onaj čovjek i svidjelo mi se i baš je fina i priroda i sve i ptice. To sve lijepo, slušao sam Stjepana, sad ne govorio nam je povijesti putova blata i sve super. Sve super. Posebno nam se svidjelo što sam vidio mnoge vrste biljaka i drugo. Jesi li mogu vjerovati da ovoliko ima ptica ovdje u... Nisam znao da ima, znao sam ima i dosta, ali nisam znao da ima ovoliko i sve. I biljnih vrsta ima dosta stvarno. Dobro, jeste li učili u školi o putovu blatu? Nismo nikako učili. Ništa. Znači ti prvi put sada otkrivaš? Da, prvi put. Putovo blato? Da. I što misliš, je li to neka vrsta propusta u obrazovnom sustavu da škole ne organiziraju učenicima ovako izlete u prirodu, da upoznaju svoj zavičaj, ono što je u njihovom okruženju? Pa je, dosta većina ako i kako organiziraju negdje dalje, a ne zna se svoj kraj uopće. Evo, veliki propust nismo nikako ovdje bili, već smo 7. razred. Nažalost, djeca, evo vidjeli ste danas, djeca 7. razreda, nisu prije bili ovdje iz čapljinskih škola. Nije problem u nastavnicima, nego u sustavu. Jednostavno, planiraju se nekakvi mali izleti negdje, onda se ode sa djecom na izlet i onaj ko šta zna kaže i gotovo. Putovo blato i njegovi stanovnici, ribe, ptice, gmizavci, vilenjaci i na stotine različitih biljaka već stoljećima očaravaju ljude, hrane ih, štite od poplava. A ljudi, neki ljudi, bezobzirno i danas i u ovom trenutku, uništavaju ovu darežljivu i prekrasnu prirodu. Njima je upućena ova molitva, koju pročitasmo na tabli u putovu blatu. Molitva prirode. Čovječe, kad poželiš sa mnom gospodariti ili se od mene odvojiti, znaj da je sve životnim sokom kao krvlju izmiješano. I u tom osjećaju strahopoštovanja prema meni shvatit ćeš da su ljudi, zemlja, šuma, voda, zrak, travke i leptiri jedna obitelj.